Ma dakle, prvo moram reći samom uvodu da to navještio sve čuje. Vjerujem i barem 90% zastupnika da to sigurno osuđuje, a vjerovatno i cijela hrvatska javnost. Ne mogu uopće shvatiti kome može pasti na pamet u vrijeme kad je Rusija pod sankcijama da ide pregovarati o bilo čemu sa Rusima. Vidimo što se događa u Sjevernom moru, vidimo što se događa sa plinovodima i tako dalje. Mislim da je to najgori mogući potez za ugled Republike Hrvatske. E sad, obzirom da je u pitanju ugled Republike Hrvatske, ako se vratimo malo unazad, ako se vratimo na ovo ljeto, isti taj ravnatelj ZTC-a nije bio u stanju osigurati remont naših kanala. Dakle, time je ugrozio protupožarnu zaštitu u ljetnoj sezoni. I možemo sad mantrati kako je ta sezona ipak prošla dobro, ali ajmo pitati mještane za to, kako i njima prošlo. Onda imamo priču oko toga da fali mehaničar. Pa imamo priču koja nije vezana u ZTC, ali je vezana u Ministarstvo obrane, a to su novogradnje u Splitu. Pa onda imamo priču da ministar ne komunicira sa predsjednikom, da neprekidno praktički na taj način ugrožava cijeli sustav. Dakle, nije kriv samo ravnatelj. Ravnatelj bi ovaj trebao otići, meni je žao zbog što to kažem, ali jednostavno drugog izbora nema. Nakon ovog gafa on mora otići, ali uz njega bi trebao otići ministar. I to je sad odgovornost premijera Plenkovića. Dakle, toliko ima problema u sektoru obrane. U vrijeme kad imamo najveće investicije u obrani, nabavljamo zrakoplove, nabavljamo Bradleye, razmišljamo o o protuzračnoj zaštiti, o nizu stvari, o nizu velikih investicija, mi očito imamo ministra koji nije u stanju to voditi. Ako nije u stanju postaviti red u ZTC-u, vjerujem da onda nije u stanju voditi ministarstvo. Vidjeli smo po nekim informacijama obavještene službe su znale neke od tih stvari, odnosno da dolaze ti trgovci oružjem. Je li to onda mislite da je premijer to znao i da je trebao i ranije reagirati? Dakle, kad govorimo o obavještajnoj zajednici, morate znati i SOA i VSOA su u samom imenu sigurnosno obavještajne agencije. Prema tome, jedna je vojna, druga je civilna. Prema tome, ja vjerujem da je premijer o tome trebao biti obaviješten kao i predsjednik države. Meni jednostavno nije jasno kako dopuštaju da se tako nešto dogodi. U momentu kad ljudi u Ukrajini stradaju, mi pregovaramo sa Rusima. Zašto mislite da nijedan od njih dvojice nisu reagirali, ako te posmijete da su znali? Ne mogu o tome špekulirati, ali to onda ide njima na savjest, ako su znali da nisu reagirali. Spominjali ste sada kako je premijer zapravo obaviješten svoje o svemu. Dakle, pogledamo na Markovom trgu, mi dalje vidimo ovu ogradu. Znači li to da je on obaviješten o nečemu čemu mi drugi nismo imali smisla još? Ovako, ako je premijer obaviješten o tome, onda ne znam čemu mu je služila izjava od prije neki dan da je oporba kako sponzorirana od nekih sa istoka. Od koga to? Od koga to bi bio sponzoriran? Od koga ostatak oporbe bio sponzoriran? Dakle, a što se tiče ove tu ograde na Markovom trgu, meni to postalo smiješno. Pa postoje drugi plan, postoje. Dakle, postoje sigurnosne procjene po kojima uopće nije potrebna ta ograda, kako se može drugačije osigurati i efikasnije nego što je sama ograda. Osnovno, ta ograda, koliko ja vidim, uz dužno poštovanje policajcima koji tu rade, oni za to nisu krivi, tu su postavljeni. Ali uz dužno poštovanje njima ta ograda služi samo za to da bi mi izvadili iskaznice i prošli tu. Ničem drugom. Dakle, mi smo turistička zemlja. Budemo li podjarivali ovakve stvari sa tim ogradama, svojedobno sa dronovima i tako dalje, pa napravit ćemo od nas neku zemlju koju nitko neće željeti doći, jer ta zemlja neće biti sigurna. Mi sami tvrdimo, ali nismo sigurni, ne prekidno. I sa tom ogradom usred glavnog grada, ispred vlade, isto tako tvrdimo, ali nismo sigurni. A sigurni smo. Uvjereni smo u to. Hvala.